Sad imamo početne točke sustava, imamo i load pointove odnosno radijatore, ostaje nam samo da ih povežemo. Za to ćemo koristiti naredbu TradeLine, koja je zapravo multiline u CAD programima, što znači da crta paralelne ili offsetane linije. Kad otvorimo naredbu, možemo odabrati disciplinu, kako smo go zadali, layer i visinu linije. Ispod toga biramo koliko linija imamo, koje su im boje, kakav imaju line type, koliko su međusobno udaljene. Stavit ćemo im udaljenost na istu udaljenost koliko su udaljene početne točke i možemo kliknuti Draw. Nacrtat ćemo jednu liniju kroz hodnik i na nju nadodati nekoliko linija u prostorije. Naravno, kad idemo u drugom smjeru, možemo kliknuti na Revert i onda će nam crtati u obrnutom redoslijedu. Nacrtali smo ih dovoljno za sad. Sljedeće ih trebamo eksplodati na zasebne linije jer ih samo tako AX može čitati. Sljedeća stvar koju moramo obavezno napraviti je paziti da se pravilno sijeku linije. Pripasati mjesta gdje treba biti T komad tako da se tu sijeku obavezno 3 linije i paziti da je na zavojima prekid linije. Sljedeće moramo spojiti radijatore na liniju. Odaberemo naredbu za spajanje, odaberemo radijator, pa polazni, pa povratni vod. AX će nam automatski spojiti radijator ovisno o tome kako smo složili ventile pri postavljanju. Imamo gotov sustav.